Gost vijesti Al Jazeere u Zagrebu je Andrej Plenković, zastupnik u Europskom parlamentu. Najprije dobrodošli u program Al Jazeere i dakle, koliko je ovaj sporazum obvezujući za stranke u smislu, recimo, evo, da nakon izbora međusobno budu koalicijski izbor? Prije svega dobra večer i lijepi pozdrav svim gledateljima Al Jazeere iz Zagreba. Smatram da je ovaj današnji skup koji je organiziran od strane Europske pučke stranke i naših sestrinskih stranaka u Bosni i Hercegovini jedan izuzetno dobar i pozitivan korak za punu integraciju naših političkih partnera u okvir naše obitelji, a na taj način i preuzimanja onih temeljnih vrijednosti na kojima se temelji rad Europske pučke stranke, najveće stranke u Europskom parlamentu upravo u ovom trenutku pred europske izbore. Smatram da je dobro da su naše sestrinske stranke koje su predstavnice sva tri konstitutivna naroda u ovoj fazi, dakle predizbornoj fazi, potpisale i pristupile ovim temeljnim načelima koji se odnose i na pravnu državu i na međusobno poštovanje i na suradnju i u konačnici ono što je najvažnije, europski put Bosne i Hercegovine, dobar temelj za moguće poslijeizborne koalicije nakon izbora koje očekujemo u jesen ove godine. Da budemo malo konkretni kad je riječ o izbornom, predizbornom, postizbornom koaliranju u kontekstu očekivanja narodnjaka. Naravno, evo, čulo sam dok je išao vaš prilog i ovo što je kazala moja kolegica Doris Pak, dakle naša izvjestiteljica u Europskom parlamentu za Bosnu i Hercegovinu, pod čijim je vodstvom usvojena ova vrlo važna rezolucija Europskog parlamenta od 4. veljače, koja u svom cilju apelira upravo na odgovornost političkih čelnika u Bosni i Hercegovini, bilo da je riječ o nastavku provedbe presude Europskog suda za ljudska prava Sejdić-Finci, pa na taj način ustavne izborne reforme koja će između ostaloga i osigurati konstitutivnost i ravnopravnost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Isto tako, ta rezolucija i ovaj današnji događaj apelira na stranke, dakle naše političke orijentacije, da učine maksimalan napor u učinkovitijem ustrojavanju mehanizama, dakle koji su bitni za koordinaciju europskih poslova i na središnjoj razini i na razini federacije i uključivanju kantona, i kada je riječ o apsorpciji naravno europskih sredstava kao bitnog elementa. Vidjeli ste ove zadnje točke gospodina Fülea koje upravo idu za kvalitetnijom apsorpcijom europske predpristupne pomoći, i zato je važno da ove političke stranke stave u svoj fokus i funkcioniranje pravne države, jer Europska unija nakon svih iskustava iz procesa proširenja želi solidne, kvalitetne i sistemski dobro funkcionirajuće države kao buduće članice Europske unije. E sada, iz vašeg iskustva, koliko europski narodnjaci mogu utjecati, dakle, na samu politiku stranaka u zemlji, konkretno dakle u ovom slučaju u Bosni i Hercegovini, s obzirom na jednu dugu povijest, historiju i nerazumijevanja u manjoj ili većoj mjeri, posebno se odnosi na dio političkih partija i na ratni period 92-95. Zasigurno da je situacija u Bosni i Hercegovini specifična po nizu obilježja u zadnjih 20 i nešto godina. Međutim, Europska pučka stranka je tu i naravno sve stranke koje su dio te obitelji, a posebice mi iz susjednih država, spremni smo pomoći u tom procesu. Evo, vodite računa o tome, od kad je Hrvatska, na primjer, članica Europske unije, tema Bosne i Hercegovine je puno jasnije, puno snažnije artikulirana na dnevnom redu rasprava i u parlamentu i od strane komisije u samom vijeću. A Europska pučka stranka ima mehanizme da sve svoje sestrinske stranke kroz jedan vid konzultacija i kroz naše sastanke, kongrese, sastanke političke skupštine na neki način usmjerava i potiče, naravno, suradnju svih stranaka koje su dio naše obitelji, uključivši i koalicije. To je sasvim prirodno i sasvim normalno. Mm-hmm. To se događalo i u Hrvatskoj i u drugim zemljama. Vi ste pomenuli maločas gospođu Doris Pak. Ona, dakle, kaže, gospođa Pak kaže, mm-hmm, da će narodnjaci podsjećati stranke na, citiramo je, njihovu osnovu, sa koje strane dolaze, ako na to zaborave, da će ih podsjećati. E, koji su to mehanizmi, konkretni mehanizmi, ukoliko se odstupi od neke generalne ideje narodnjaka? Vi ste rekli da postoje načini na koji će se rad pratiti, ima li sankcija ako se ne ispune očekivanja narodnjaka?
Pa gledajte, u politici je sve na dobrovoljnoj bazi, pa isto tako i članstvo u europskim političkim obiteljima. Ovo što je na jedan fini, vrlo jasan diplomatski način kazala gospođa Pak, riječ je u biti o važnom političkom dijalogu i konzultacijama. Ako smo se odredili za određena načela, za određenu programsku platformu, za određene ciljeve, onda želimo da u svakoj našoj državi članici, ako postoji više stranaka iz iste obitelji, a u Bosni i Hercegovini je to specifično, jer su to stranke u okviru sva tri konstitutivna naroda, pa s obzirom na ustavno ustrojstvo Bosne i Hercegovine, to donosi jednu dodatnu dimenziju slojevitosti tih koalicija i suradnje, i s obzirom što ste vi rekli na sve što je bilo prije, smatramo da bi ovakva koalicija narodnjačkih stranaka pridonijela kvalitetnom funkcioniranju Bosne i Hercegovine, i to je cijela poanta i cijela ključna ideja današnjega skupa u Sarajevu i jučerašnjega, gdje je došao i predsjednik Europske pučke stranke Dol, kojem smo dali jedno veliko povjerenje na kongresu u Dublinu, i koji je sada naš budući, dakle, ja se nadam, vrlo učinkoviti predsjednik, i vjerujemo da ćemo izboriti i predsjednika Europske komisije, našega kandidata Jean-Claude Junckera na ovim izborima 20. E dobro, hoće li dakle današnji događaj i ono što proizilazi iz njega ostati na razini Europske narodne stranke, ili je to možda nova europska politika ili predominantni dio u novoj europskoj politici spram Bosne i Hercegovine? Pa, puno se govori u posljednje vrijeme. Ja sam prošli tjedan bio u Sarajevu i mi smo kao međuparlamentarni odbor između Europskog parlamenta i parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u našoj završnim preporukama spomenuli na neki način jedan novi pristup europske politike. Mi smatramo da je ispunjavanje kriterija za članstvo u Europskoj uniji izuzetno važno, ali isto tako da se za Bosnu i Hercegovinu, s obzirom da bi bila izuzetna povijesna nepravda, da Bosna i Hercegovina bude, kako ja kažem često, zadnji vagon u tom vlaku jugoistoka Europe prema Europskoj uniji, mora uraditi dodatni napor i sa strane Europske unije, ali i sa strane političkih čelnika i onih koji mogu poduzeti reforme. Znam da tu imaju bitnu ulogu i dakle predstavnici međunarodne zajednice na terenu, i gospodin Imsko i gospodin Soresen, i mi ćemo sa svoje strane učiniti maksimum da se ta institucionalna dinamika, bilo da je riječ o stupanju na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, bilo da je ispunjavanju drugih preduvjeta koji će kasnije dovesti i do zahtjeva za članstvo Bosne i Hercegovine, na svaki mogući način dinamizira. Gospodine Plenkoviću, hvala što ste bili gost Al Jazeere. Dakle, gost naših vijesti iz Zagreba bio Andrej Plenković, zastupnik u Europskom parlamentu.